Poštovani gledatelji, srdačan pozdrav i dobro nam došli u učionicu. Mi ćemo vas danas pričom, ali i prilogom, odvesti do Gorskog kotara i to do srednje škole, željezničko-tehničke škole u Moravicama. Svečanost obilježavanja 95. obljetnice postojanja Željezničko-tehničke škole Moravice održana je 5. svibnja u Domu kulture, a u programu su sudjelovali učenici i njihovi gosti iz Ravne Gore i Delnica. Svečanost je nazočio i župan Primorsko-goranske županije Zlatko Komadina, koji je obećao do 100. rođendana škole i izgradnju sportske dvorane. Nije primjereno da par stotina učenika osnovne i srednje škole zapravo tjelesni odgoj provodi ovdje u društvenom domu u naravi. Jer ovdje placa ima, dvije su škole, tu je i vrtić i mislim da ovdje je primjereno napraviti bar jednu dnevnu dvoranu, osnovnu učionicu za tjelesni odgoj. Škola nam ima 4 obrazovnog sektora, strojarstvo, promet, elektrotehnika i ekonomija. Imamo atraktivne smjerove kao što su CNC operater, tehničar za računarstvo i od ove godine imamo upis tehničar za mehatroniku. Dakle, to su standardi i najatraktivnije zanimanje imamo u regiji ovoj našoj. Evo što bi izdvojili, po čemu je vaša škola drugačija, posebnija? Pa do sada je bila željeznička tehnička škola. Evo, tu smo imali učenike iz cijele Republike Hrvatske koji su školovali kod nas. Međutim, kako je željeznica u ovako dosta lošem stanju, imamo i manji broj učenika, a samim time se transformiramo i pokušavamo kroz nove tehnologije privući učenike kao što su CNC operateri koji su jako traženi na tržištu i tehničari za mehatroniku, tehničari za računarstvo, dakle nove tehnologije pokušavamo uvojiti u našu školu. Koliko učenika sada imate? Trenutno je 150 učenika, nadamo se da će biti još i više. U nekim boljim danima? Koliko ste imali? Po boljim danima dok je željeznica funkcionirala kako spada, to je bilo i do 320. Što se tiče učenika, od kuda se dolaze u ovu školu? Mi u sklopu škole imamo isto učenički dom, tako da imamo iz cijele Republike Hrvatske, iz Slavonije, Istre, Zagorja, cijele Hrvatske. Koliko su Gorani sami zainteresirani za ove smjerove koje se ovdje nude? Pa to su najatraktivniji smjerovi trenutno na tržištu rada, tako da ćemo sve više i više učenika imati. Ja očekujem dobar upis. Znači, tehničari za mehatroniku, tehničari za računarstvo, CNC operateri, to se danas traži, to su standardi. Željezničko-tehnička škola Moravice ujedno je i jedina srednja škola Primorsko-goranske županije koja je ušla u nacionalni pilot projekat e-škole. Dobit ćemo nove učionice, oprem dvije učionice, jednu sa konferencijskom, jednu konferencijsku učionicu sa pametnim pločama, druga učionica će biti opremljena sa tabletima, nastavnici će dobiti hibridna računala i tako da je to doista atraktivni ćemo biti u svakom pogledu. Kada očekujete te novitete? Pa ovo ljeto su dogovore. Da, sljedeću školsku godinu ja se nadam da će to biti u funkciji. Kako vam pomaže inače što se tiče rada, financiranja? Primorsko-goranska županija, evo ovom prilikom ja se zahvaljujem, a isto tako i grad Ljubusko. Ova škola danas slavi 95. obljetnicu, to je jedna duga tradicija školstva ovdje u Moravicama na području grada Vrbovskog. Naravno da grad i politika grada uvijek to prepoznaje i naročito u posljednje vrijeme. Evo, mi smo u 3 godine posljednje uložili više od 700.000 kuna u školstvo. Dakle, oko 400 u srednje školstvo i preko 300 u osnovno školstvo. Dakle, iako je županija osnivač škola, mi smatramo isto tako za potrebnim da trebamo uložiti u infrastrukturu kako bi upravo privukli učenike, a posebno u srednju školu i iz drugih područja. Što se tiče grada Vrbovskog, mi smo organizirali 2 autobusne linije. Dakle, grad je kupio autobuse preko gradskog komunalnog poduzeća. Jedna linija vozi djecu s područja Severina u školu u Karlovac, a druga linija vozi Gorski kotar upravo radi ove škole i opstanka ovih programa koji jesu. Naravno da tu treba zahvaliti profesorima i ravnateljima škole, pa i svima do sada koji su tu bili,
i uspjeli obdržati ovu školu i u mnogim teškim vremenima. Dakle, od samog osnutka 1921. pa do danas, škola je prošla i puno organizacije i svega uspjela opstati, pa i na nama je da ju usavršimo, poboljšamo i da još dugo opstane na ovim prostorima. No, kad učenici završe školu, kakve su njihove mogućnosti za zapošljavanje na ovom području? Pa gledajte, ovo je godinama bila željezničko-tehnička škola namijenjena potrebama željeznice, međutim, danas se ulazi sa novim programima, čuli ste ravnatelja, dakle, to su CNC operateri, pa mehatronika i druga usmjerenja, prema tome, to je ono što tržište danas traži i ti učenici mogu naći posla, pa ako hoćete i u susjednim zemljama, dakle, i u zemljama Europske unije, to su programi prilagođeni, dakle, novim tehnologijama. Što se tiče proizvodnje u ovom kraju, postoji li nešto gdje, evo, možda i neki program je potreban da bi se upravo i otvorio? Dakle, moram vam reći da je ovaj grad Vrbovsko kupio najveće dvije firme iz stečaja. Jedna je bila bivša drvna industrija, pokrenuli smo proizvodnju i danas imamo investitora sa najmodernijom tehnologijom u preradi drva, to je Cedar iz Kastva i ulaže gotovo pola milijarde kuna u tu drvnu industriju, naravno da tu treba ovakvih usmjerenja. Zanimalo nas je što učenici kažu o svojoj školi. Teja je odabrala ekonomski smjer. Iz Vrbovskog putujem svaki dan sa vlakom i prelijepo je ovdje. Trebalo bi što više doći njih u školu našu. Po čemu je vaša škola posebna? Kako bi se predstavila? Pa po raznim manifestacijama što se dešavaju stalno. Željeznica ovdje bila je glavna prije nekoliko godina isto i sada je dosta napredna. Dosta učenika dolazi iz Slavonije, gore iz Like isto. Što se tiče projekata, jeste li evo, po nečemu posebni? Pa, dosta djece je puno ideja. To je lijepo. Ja sam Miloš Polovina, smjer sam tehničar za računalstvo i treća godina sam. I kako izgleda tvoje školovanje ovdje? Moje školovanje izgleda dosta dobro. Dosta mi se sviđa ova škola, nije baš lagana, ali ide. Što se tiče uvjeta školovanja? Uvjeti školovanja su dosta dobri, samo mi je jedino žao što nemamo dvoranu pravu. Imamo ovu kino dvoranu umjesto sportsku dvoranu. Ja sam Ivan Vrgan, idem u željezničku tehničku školu Moravice, a smjer je tehničar za željeznički promet. I kako, a ti si maturant sada? Da, evo još dva tjedna. I kako je evo, izgledalo tvoje školovanje ovdje u Moravicama? Pa izgledalo je lijepo. Prvi razred kad sam išao, ja dugo putujem u školu, puno putujem, sat i pol svaki dan. Od kuda putuješ? Iz Kukače, to je kraj Ogulina. Putujem svaki dan, sat i pol simo, sat i pol tamo. I od prvog razreda prolazim iz četiri, učitelji su dobri, društvo je super. Smjerova ima bio više, ja sam izabrao željezničko jer mi je tata bio željezničar i onda sam išao njegovim vodama. I što sada, nakon mature? Pa vidjet ću, položit ću maturu, ako bude prilike upisat ću neki faks, a najvjerojatnije promet. Gdje ćeš onda? To je u Ogulinu, to ću upisati u Ogulinu, a možda odem u Zagreb, to ću još vidjeti, razmislit ću. Evo kad bi sad, s obzirom da će se mnogi iz osnovne škole odlučivati koju školu upisati, što bi im rekao za svoju školu? Pa škola je dobra, ako imaju volju, bilo bi mi drago kad bi upisali, to je dobar zanat i vjerujem da će za nekoliko godina biti posla na željeznici. Posjetili smo radionice Željezničko-tehničke škole Moravice, koje su dobro opremljene, no uvijek postoji još nešto što bi im poboljšalo uvjete rada. Naša radionica strojne obrade, osim CNC strojeva, posjeduje i univerzalne tokarske strojeve, na kojima učenici prvoga razreda, osim ručne obrade, 2/3 svoga naukovanja prevedu na strojevima klasičnima, ili kako bi rekli, znači univerzalnim tokarlicama. Oni se ovdje upoznaju sa materijalima, sa alatima, režimima obrade, da bi to poslije bila osnova za drugu i treću godinu CNC operatera koji poslije sa tim znanjem dolaze na CNC strojeve. Što se ovdje sve može izraditi? Znači, možemo izraditi, što bi se reklo, sve. Ali ovisno o njihovom znanju mi krećemo od najjednostavnijih vježbi, pa prema kraju školske godine sve kompliciranije. Od narezivanja navoja, tolerancija i to znanje kasnije oni će primijeniti kad dođu na prave alatne strojeve, tokarilice, CNC ili glodalice. Ovaj prostor gdje se mi sada nalazimo, to nije u sklopu same škole? To je školska radionica, ali nalazi se u sklopu radionice Hrvatskih željeznica za popravak
vagona i od početka kako je nastala škola 1921. mi koristimo taj prostor i ovdje se osposobljavaju učenici sada za CNC operatere, a nekada za strojobravare, tokare, kovače. To su sve zanimanja koja su nekada se školovala, kažem, na početku za potrebe Hrvatskih željeznica, a sada je to samo školska radionica za CNC operatere. Što bi vam bilo potrebno još od nekakvih sprava ili instrumenta za vaš rad? Mi momentalno možemo kompletan program za CNC operatere prve godine realizirati ovdje u školskoj radionici. A bilo bi nam dobro jedan CNC tokarilica EMCO, da bi bili kontabilni sa školama drugima koji posjeduje to stroj, pa bi mogli se onda i s njima ići na takmičenje. Evo to kad bi mogli u budućnosti nabaviti, bilo bi nam jako dobro za naše zanimanje. Mi se nalazimo u praktikumu novih tehnologija ili kako to još stručno kažemo u CAD/CAM CNC praktikumu, gdje naši učenici uče na računalima, dakle, crtati, konstruirati, dizajnirati i programirati za CNC strojeve. Konkretno što se ovdje može izvesti, odnosno za kakva zanimanja su oni osposobljeni nakon ove škole? Nakon ove škole oni su osposobljeni za zanimanje CNC operatera, odnosno CNC operaterke. To je trogodišnja škola nakon koje oni mogu početi raditi u realnom sektoru. Dakle, oni ovdje nauče gotovo sve ono što im je potrebno da bi kasnije mogli raditi na CNC strojevima. Zainteresiranost je jako velika. Mi smo pred 5 godina počeli sa 2 učenika. Danas mi ne možemo zapravo upisati toliko kolika je zainteresiranost, a to i potvrđuje Zavod za zapošljavanje Primorsko-goranske županije, gdje je zanimanje CNC operater, CNC operaterka najtraženije zanimanje u županiji. Dakle, oni ne moraju brinuti za svoje mjesto na tržištu rada? Dakle, svaki koji nešto nauči i koji je zaista dobar đak, taj ne mora brinuti o svom poslu, to njemu je zagarantiran posao. Evo, mogli ste upoznati jednim dijelom Željezničku tehničku školu Moravice, a sad nam predstoji onaj drugi dio razgovora u studiju. S nama su i dalje djelatnici te škole. S nama je Dijana Kurilić, profesorica ekonomske grupe predmeta, zatim Daniel Vrbanc, profesor elektrotehničke grupe predmeta i Tanja Burić, profesorica prometne grupe predmeta. Srdačan pozdrav, dobro nam došli. Hvala lijepo. Danas ste zadovoljni, evo, kako smo predstavili vašu školu. Na vama je sada red da nadopunimo našu priču. Dakle, tu nismo spominjali neke ostale grupe predmeta, upravo recimo ekonomsku. Prilika je dakle da kažemo da u Gorskom kotaru postoji mjesto gdje se može dobiti kvalitetno obrazovanje. Koja zvanja mogu steći upravo u vašoj školi? Što se tiče same ekonomije, trgovine i poslovne administracije, nudimo vam zanimanje ekonomist. Za nas je specifično to da smo jako dobro opremljena škola i što se tiče kompjutera i svih ostalih materijalnih sredstava koje učenici mogu koristiti u nastavi, pa tako i u samoj ekonomiji. A što se tiče teorije koju u ostalim nastavnim predmetima učenici savladavaju, primjenjuju je u vježbeničkoj tvrtki. U vježbeničku tvrtku učenici stupaju u 3. i 4. razredu, gdje stvarno mogu primijeniti sve što su naučili, pa praktički od vrtića, od kad su progovorili. Tamo onda postanu sigurni da li je taj posao za njih ili nije, ali jako, jako vole taj nastavni predmet i svaka generacija daje neki svoj novi pečat. I vrlo je ugodno raditi sa njima u tom ambijentu gdje možemo toliko puno pružiti. Pa dakle, pripremamo ih iz svih nastavnih predmeta, pa poslije u praksi, u vježbeničkoj tvrtke za poslove, nabave, proizvodnje, prodaje, marketinga, računovodstva, financija, pa i samog menadžmenta, jer učenici svake godine biraju svog generalnog menadžera sami među sobom, što je isto zanimljivo.
Međutim, zna se, pogotovo učenici koji su se već interesirali gdje se žele upisati, da je to karakteristika za sve vježbeničke tvrtke i da to onda nije ništa posebno kod nas, ali mi imamo i učeničku zadrugu koja nam omogućava da učenici stvarno nešto konkretno proizvode. Pa su tako maturanti ovogodišnji, koje posebno moram pohvaliti, odlučili organizirati humanitarnu akciju, jer su uoči Svete Lucije prodavali, organizirali prodaju dekorativnih kutica za nakit koje su sami izrađivali, to jest ukrašavali tehnikom dekupaž salvetama i rižinim papirom i prodavali i na Goranskom sajmu u Skradu i u samom školskom holu, te 20% od ukupne prodaje donirali Udruzi slijepih Primorsko-goranske županije. Također su u drugom krugu prodaje sad na kraju školske godine ipak odlučili nešto pokloniti sebi, pa je u suglasnost s našim ravnateljem sav prihod od ove prodaje će biti utrošen u organizaciju njihove maturalne zabave. Kada će biti organizirana prodaja? Evo da pozovemo sve da dođu. A prodaja je već bila. A bila je već, znači bilo je uspješno? Bilo je uspješno, ostalo je još par dekorativnih kutica. Ako tko želi, može i naručiti, pa doći i k nama ili naručiti. Još može nešto malo dodati da maturalna zabava bude dostojno obilježena. Matura je pred vratima, odnosno gotovi su. Što nakon škole? Koja vrata su im otvorena? Pa ekonomija im nudi jako široku lepezu, zato što mogu nastaviti školovanje na srodnom ili sličnim fakultetima kao i na veleučilištima, a mogu se i odmah zaposliti. Pa na kojim poslovima? Upravo na onim kojim sam malo prije navela, stvarno ništa ih ne onemogućava u odabiru zanimanja. Biće jako dobro pripremljeni i isto tako bih voljela se zahvaliti. Spomenula sam vježbeničku tvrtku, pa imamo i partnersku tvrtku gospodina Damira Zanoškara koji vodi tvrtku Gorski deo Fužine, koji nam svake godine donira med, a i sama županija nas subvencionira naš kreativan rad, pa tako, na primjer, prošle godine smo bili na Međunarodnom sajmu vježbeničkih tvrtki u Celju u Sloveniji, a ove školske godine smo se odlučili za terensku nastavu, pa smo vodili učenike u Zagreb, u Zagrebačku burzu i Hrvatsku narodnu banku. Odlično. Sad bi mogli malo još nešto reći o elektrotehničkoj grupi predmeta. Što još nismo spomenuli, možda je bitno. Dakle, koja zvanja će steći vaši učenici u tom području? Dakle, u našoj školi oni mogu steći dva zvanja. To je tehničar za računalstvo i novi smjer tehničar za mehatroniku. Dakle, to su dva četverogodišnja zvanja koja su vrlo atraktivna i koja su danas potrebna. Znamo da tehničar za računalstvo je u biti potreban u svakoj grani današnje industrije, današnje tehnologije, današnjeg života u kojem živimo, a tehničar za mehatroniku zapravo isto tako uključuje zapravo dvije specifične grane tehnike, a to je mehanika i elektrotehnika, a opet i elektronika. Možda nešto specifično što bih mogao spomenuti je da smo, kao što je već rečeno, da smo ušli u projekt e-škola. Mi smo zapravo e-školu počeli i znatno ranije sa svojim vlastitim idejama i vlastitim sredstvima, pa smo tako već od početka školske godine, ove 2015-2016, krenuli sa projektom e-bilježnice. Što je to u biti e-bilježnica? Uvijek danas je sve e-recepti, e-doktori, sve. Funkcioniraju li kod vas te e-bilježnice? Funkcioniraju, evo ja imam upravo pred sobom e-bilježnica na koje u biti rade treći i četvrti razredi i to od početka školske godine. U biti sa sredstvima koja upotrebljavamo, koja su nam dostupna, što nam je omogućilo Ministarstvo obrazovanja i športa i
Karnet, oni su omogućili svim učenicima i nastavnicima korištenje Office 365 paketa. A što to znači? To znači vam korištenje jedan dio iz tog paketa, vi svi znate za Word, znamo za Excel kao najpopularniji alat, i unutra je nešto što se zove OneNote i OneNote for Classroom, dakle bilježnica za razred. U tom, sa tim programskim paketom, praktički sa nula sredstava što se tiče vlastite škole, može se ostvariti praktički digitalna nastava ili IKT, informacijska komunikacijska tehnologija unutar škole, tako da smo mi, ja mislim, čak i prvi u Hrvatskoj koji smo uveli to u našim razredima, i na kraju sada školske godine ocjenjujem koji su benefiti od toga, dakle prednosti, mane i svega toga, i to kanim prikazati na ovogodišnjem CUCO 2016. koji će se održati ove godine u Rovinju. Krasna je vijest. Uistinu nismo toliko znali što se sve krije u vašoj školi. Jedan od maturanata je rekao da se nada da će biti bolji dani za željeznicu. Vaš, dakle, smjer prometnih grupe predmeta, što on nudi? Ovako, mi u našoj školi zapravo školujemo dva zanimanja u prometu i logistici. To su tehničari za željeznički promet. To je četvrogodišnji program koji zapravo mi, ako znamo skraćeno reći, to su zapravo prometnici vlakova. Isto tako imamo i jedan trogodišnji program, to su željeznički prometni radnici, koji je ovako specifičan i možda zanimljiv za željeznicu, s obzirom da on obuhvaća pet radnih zanimanja, odnosno radnih, ajmo reći to nekako, stanica na željeznici. To su zapravo blagajnici, koji su danas, možemo reći, nekako najatraktivniji zajedno sa kondukterima. Tu su vlakovođe, vođa manevre i skladištar. Ja moram napomenuti da mi smo škola koja, kao što smo čuli, imamo veliku tradiciju željezničkog prometa, ali ne samo to, nego zapravo smo škola koja je jako dobro opremljena svim materijalnim i kadrovskim uvjetima što se tiče željeznice. Znači, mi smo škola koja ima, osim škole u Zagrebu, recimo simulator željezničkog prometa, odnosno to je simulator koji zapravo omogućava učenicima da se oni tokom školovanja praktički dovede u nekakvu realnu situaciju, odnosno to vam je program na računalima koji je smišljen tako da stavlja učenike u sve realne situacije koje se mogu desiti u bilo kojim kolodvorima, znači sa raznim signalnim uređajima. I isto tako smo zapravo škola koja je u neposrednoj blizini samog kolodvora, tako da naši učenici jedan dan u tjednu odlaze na praksu, znači na praktični dio nastave obavljaju i na tom simulatoru koji se nalazi u školi i na željezničkom kolodvoru Moravice. S tim da, recimo, ŽPR, znači taj trogodišnji program je specifičan što i u drugoj i u trećoj godini pogotovo ima velik dio sati praktičnog dijela, tako da sami učenici odlaze na taj kolodvor i zajedno sa željezničkim djelatnicima tamo obavljaju sve te poslove koje zapravo spajaju nekako teoretski i praktični dio nastave. Osim toga, samo evo da napomenemo, uvijek imamo dugi niz godina tradiciju i obrazovanja odraslih što se tiče željeznica. Znači, svake godine kada postoji nekakva potreba na željeznici, obrazujemo i takav kadar. To su isto tako tehničari za željeznički promet, isto tako ovaj ŽPR, i osposobljavanje manevrista smo radili dugi niz godina, evo, uspješno u suradnji sa željeznicom. Evo, nadam se da su nas čuli svi oni koji završavaju sada osme razrede, pogotovo svi oni koji se nalaze na području Gorskog Kotara, ali i ostali. Čuli smo da u vašu školu uistinu dolaze iz cijele Hrvatske na obrazovanje, a kako i ne bi, kada smo čuli da uistinu imate i znanja, a i mogućnosti dati dobro obrazovanje. Spomenimo samo za kraj ipak da je učenički dom uz samu školu, pa je to jedna od prednosti, dakle ne moraju daleko lutati, niti odlaziti do škole, mogu se zadnjih 5 minuta tako dignuti i stići na nastavu. Koliko doma može primiti učenika? Tako je, u sklopu škole djeluje i zapravo dvije zgrade učeničkog doma koje su u neposrednoj blizini, zapravo zgrada iza same škole, koji, evo, nekakva, ja mislim da stvarno simbolična nekakva cijena od 630 kuna mjesečno, gdje se zapravo nudi učenicima, kao što ste rekli, par minuta do same škole, nekakva tri topla obroka i razne vannastavne aktivnosti kao što su folklor, streljaštvo, nogomet, košarka i mnogi drugi, gdje učenici vrlo rado, evo, sudjeluju, kao što smo i čuli, i sudjeluju na raznim natjecanjima i imaju vrlo dobre rezultate. I privlačna je cijena, jer cijena doma je
430 kuna. To je jedinstvena cijena za cijelu Hrvatsku i stvarno mislim da je popularno. Svi koji imaju djecu u školama znaju da je produženi boravak 780 kuna, gdje je samo 4 sata, ovdje 24 sata ima njegu, tako da uistinu tih 630 nije puno. A kao što smo evo čuli, blizina je jedna velika prednost. Za sam kraj vašeg sudjelovanja u ovoj emisiji, jesmo li što god važnog zaboravili? Znam da isto idete na natjecanja, imate se s čim uvijek pohvaliti, možda nešto najznačajnije koje možemo izdvojiti. Od... Pa evo, ja sam rekla, ako ja mogu, u prometu imamo svake godine naši učenici sudjeluju na državnim natjecanjima i uvijek evo postižu vrlo dobre rezultate. Evo, ove godine učenica je bila naša Mateja Klačić iz Delnica, osvojila je 3. mjesto, gdje se mi uvijek evo, volimo pohvaliti time da smo uvijek među prvima. Odlično, ja vam čestitam. Želim uspješan rad. Jeste li vi željeli nešto? Pa samo još vezano uz digitalnu pismenost. Danas nije samo dovoljno biti pismen, znati čitati, pisati, računati. Međutim, danas je za svijet rada, tržište rada potrebno biti digitalno pismen. Bez obzira koji smjer upisali, bio promet, ekonomiju ili elektrotehničku grupu predmeta ili strojarsku grupu predmeta, nakon izlaska iz naše škole stvarno će biti digitalno opismenjeni i doći će na neke fakultete ili u neke firme gdje možda čak ni neće imati ovo što imamo u našoj školi, jer smo stvarno u Hrvatskoj daleko ispred drugih škola, makar smo mala škola u Bosnu. Ali to je ponekad i prednost, imate dovoljno vremena za sve svoje đake. Tako je, hvala vam evo lijepo što ste bili danas ovi naši gosti. Pozdravljam sve u školi, kako učenike koji završavaju, tako i one koji će se tek upisati i sve vaše djelatnike. Hvala vam lijepo. Hvala vam. Hvala vama. Poštovani gledatelji, mi ćemo sada s jednim prilogom evo, predložiti i vašoj djeci s čime se mogu baviti. Naime, jedan sajam mogućnosti je bila prilika upoznati koje se slobodne aktivnosti nude u gradu Rijeci. U dvorani Centra za AMET održao se 6. po redu sajam mogućnosti. Druga od ukupno 5 komponenata preventivnog programa Zajedno više možemo, na kojem je sudjelovalo 1100 učenika 4. razreda iz 24 riječke osnovne škole. Program se realizira u suradnji Policijske uprave Primorsko-goranske i grada Rijeke. Glavni cilj je dakle, prevencija svih oblika ovisnosti, vršnjačkog nasilja i ostalih oblika kriminalnog ponašanja. I evo, ja se nadam da će danas na ovom sajmu mogućnosti mnogi naši učenici odabrati upravo one aktivnosti koje ih najviše zanimaju i koje najviše vole. Na sajmu su se kulturno-umjetničke, sportske, tehničke, ekološke i druge udruge prezentirale kratkim programom u cilju upoznavanja djece s izvanškolskim aktivnostima s kojima se mogu baviti u slobodno vrijeme. Dosadašnja praksa pokazuje. Mladi koji su organizirano u nekim udrugama i koji kvalitetno i organizirano koriste svoje slobodno vrijeme, da su što manje na neki način i da su manje u biti izloženi štetnim utjecajima i da je to jedan od načina zaštite djece i mladih. Učenici su sa zanimanjem pratili program, odvažniji su sjeli na policijski motor, a za učenike je organizirano i natjecanje u potezanju konopa. Treniram taekwondo 6 godina već. I ovo što sad možete danas vidjeti, kako ti se čini? Dobro, sve mi je ovo zabavno. Najviše mi se dopalo prve riječke mažoretkinje i svašta nešto drugo. Bilo je lijepo. Što se tebi dopalo danas? Plesna grupa Flashdance. Ideš li inače na koju svoju slobodnu aktivnost? Da, na košarku i u Flame, na hip-hop. Policijska uprava Primorsko-goranska prezentirala je svoj vozni park i opremu, koju su učenici s velikim zanimanjem razgledavali. Jedan od ciljeva sajma je razvijanje odnosa povjerenja s policijom, a ovo je bila prilika za druženje i komunikaciju djece s policijskim službenicima. Projekt Zajedno više možemo, osim na području grada Rijeke, podupire u financijski i lokalna samouprava područja Liburnije, znači općina Viškovo, grad Mali Lošinj, te općina Čavle i Jelenje. Tako da 25. imamo sajam mogućnosti na području općine Čavle.
Za kraj naše današnje učionice imamo i dvije obavijesti. One nam stižu iz Građevinske tehničke škole i Graditeljske škole za industriju i obrt Rijeka. Evo prve. Građevinska tehnička škola u Rijeci, učenička zadruga Skice, na poticaj 4. D razreda 12. travnja, dakle sutra u četvrtak od 9 sati nadalje, organiziraju dobrotvornu akciju Dizajneri časte, kojom žele ukazati na problem nepotrebnog trošenja prehrambenih namirnica, prvenstveno jaja i brašna, povodom proslave posljednjih dana škole za maturante. Brašno i jaje upotrijebit će za pečenje palačinki koje će nuditi građanima uz molbu za donaciju u dobrotvorne svrhe. Za donirana sredstva kupit će se knjige za knjižnicu Dječjeg doma Tić u Rijeci. Štand će biti postavljen na korzu, te se naravno svi pozivate da se počastite sa palačinkama. Lijepa gesta, dakle, Građevinske tehničke škole u Rijeci. A ono što se tiče Graditeljske škole za industriju i obrt Rijeka, naime, 10. cvjetno proljeće na kontu od 11. svibnja do 15. svibnja. Prilika je da upoznate i rad učenika ove škole. A mi vas pozivamo na jednu prezentaciju koja će biti u samom prostoru škole, i to u petak od 14 do 17:45. Naime, biti će tamo prezentacija i demonstracija škole cvjetnog dizajna, i to laboratorija ideje, dakle iz Italije. Radionica je inače namijenjena za odrasle. Škola je svjetski poznatih majstora u cvjetnom dizajnu, i tako da je to prilika, dakle, da budete s njime, upoznate nešto o cvijeću i njegovom aranžiranju. S ovim informacijama mi se od vas pozdravljamo. Želimo vam ugodan nastavak dana. Budite i za 7 dana uz emisiju Učionica. Doviđenja.